Druga Jugoslavija je imala svoje mitove i svoju mitologiju u dva osnovna smjera. Jedno je bila skupina nacionalnih mitologija, dijelom preuzeta iz romantičarske prošlosti vremena nastanka nacija. Kod Srba, Hrvata i Crnogoraca gotovo je sva nacionalna mitologija imala temu borbe protiv Turaka. U Ninu je ranih 80-ih izašlo pismo jedne muslimanke o tome da nije pravedno da se u školama u Bosni i Hercegovini i u Jugoslaviji ukupno uči borba protiv Turaka kao nešto najsvetije što postoji u povijesti tih naroda. I to je imalo smisla. A i Nin, Nedjeljne informativne novine, beogradski Nin, nije puštao pisma čitatelja tek tako. Tako da je bilo prigovora i na Sinjsku alku i tako dalje i tako dalje. Druga je mitologija druge Jugoslavije bila socijalna. Tu je Krleža, recimo, odigrao fenomenalnu ulogu. On je povukao cijelu hrvatsku povijest dokazujući da je ona bila ljevičarska, da su Matija Gubec i seljačka buna, da su oni bili ljevičari, da su rudari koji su se bunili protiv vlastele, da je sve to bila uvertira, Ivan Krstiteljstvo prema jugoslavenskoj socijalističkoj ideji. Te dvije mitologije su se ispreplitale, bili su dani, svaka republika imala svoj dan ustanka, svaka imala je svoje narodne heroje, narodni heroji su bili nešto kao zbor svetaca. U jugoslavenskoj mitologiji i o tome koliko je jugoslavenska mitologija formirala mitologije 90-ih, će Veliki odjek film imati jedan podcast, samo sa jednim ciljem, a to je s ciljem zbog kojih velika jedina misija odjeka kao portala, kao pokušaja da se demistificira ovaj prostor i u zemljopisnom i u vremenskom i emocionalnom smislu. Sa željom da svi živimo bolje, da se razumijemo i da nas svaka bjelosvjetska haranga ne dohvati da palimo jedni drugima kuće i ne ginemo po blatnim rovovima. Dakle, pokušajmo demistificirati svoju povijest, svoju sadašnjost, pa i svoju budućnost. Pokušajmo se razumjeti. Kad kažem sebe, ne mislim samo međusobno, nego sebe znači i sebe. I u nacionalnom, i u klasnom, i u svakom smislu. Živjeli.